ovolika gužva. Pa svi negdje krenu. Joj, pa Sarajevo film festival je u toku. Pa šta? Pa bit će prikazano 270 filmova iz 56 zemalja. Iz 56 zemalja? Pa nije ni čudo što je ovolika gužva. I od toga 68 filmova će zabilježiti svjetsku. A 12 međunarodno premijer. Ja čitala sam na internetu da si gosti ove godine oduševljeni atmosferom u gradu i organizaciju. Yes. Pa normalno, vidi kako nam grad izgleda. Svjetski. Moje Sarajevo. Moja priča. DH Tele. E, znate što je meni cool? Šta? Pa ovi stiker. Kako? Pa Viber stiker su spoljepljen pulci, zar niste vidjeli? Ne. Ja nisam. A Instaframe? Pa šta pričaš ti? Frame, šta frame? Niste ni to vidjeli. Pa hajde da vam pokažem, ono što nije slikano nije ni viđeno. Hajmo, hajde.